Vukovarsko-srijemska razvojna agencija jedna je od glavnih spona između EU novca i gradova i općina, a sada je potrebno učiniti sve kako bi se to još i dodatno ojačalo. Smatramo da upravo ta nekakva vertikala od regionalne razine prema dolje može pomoći svima nama da zajedno, evo, uz nekakvu sinergiju idemo i samo tako možemo zapravo zajednički raditi za dobrobit svih nas ovdje u županiji. Hrvatskoj iz EU mehanizma oporavka i otpornosti je odobreno 6,14 milijardi eura bespovratnih sredstava, no sada se nameće pitanje hoćemo li imati dovoljno napisanih projekata spremnih za odobravanje od strane EU. Trenutno je otvoren jedan natječaj u okviru nacionalnog plana oporavka i otpornosti koji se odnosi na izradu projektno-tehničke dokumentacije vezano za digitalizaciju i zelenu tranziciju. Prihvatljivi prijavitelji su znači općine i gradovi, njihova javnopravna tijela i upravo evo u dogovoru sa županom sazvali smo koordinaciju kako bismo načelnicima pojasnili malo detaljnije sam natječaj, koji su prihvatljivi troškovi, u kojem smjeru ići. Mi moramo napraviti značajne iskorake, moramo ubaciti u veću brzinu ono što mogu sa županijske razine napraviti, a to je evo i sa novom ravnateljicom preko agencije, da informacije koje dolaze budu dostupne svima. Dakle, da ih jednostavno napadate s informacijama, jer realno gledajući neki su vičniji istraživanju, neki manje vični, tako da imamo jednu disproporciju da su neke općine, gradovi značajna sredstva povukle dok drugi to nisu učinili. Sada je glavni zadatak općine i gradove pokrenuti kako bi na vrijeme imali spremne projekte bez kojih je razvoj gotovo nezamisliv. Da pripreme svoje želje, da pripreme strategije, da pripreme akcijske planove i da im u tome budemo jedan suport i da im provodimo iste te prijave na projekte u onoj mjeri ukoliko to možemo, a sve ono što eventualno ne možemo da usmjerimo prema agencijama ili koje to mogu činiti, što gradskim, što nekim drugim. Dakle, mislim da će ovakav pristup donijeti puno više poučenih sredstava. U Vukovarsko-srijemskoj županiji trenutno provode 20 većih EU projekata koji mogu biti primjer za stjecanje iskustva u oči novih natječaja. Nisam u potpunosti zadovoljan, pogotovo s ovim strateškim koji su neki otišli malo u krivo, ali ispravljamo sve ono što je bilo krivo. Imate tu niz objektivnih okolnosti, od javne nabave gdje vam prođu nekvalitetni projektant ili izvođač, pa onda imate problema, pa čekate, pa ne možete dobiti svoja sredstva od agencije itd. Župan Dekanić je zaključio kako je nužno napraviti dobru pripremu kako bi se u startu izbjegle greške, neovisno o tome radi li se o županijskoj, gradskoj ili općinskoj razini.